Tanja Tandara i ja ću vam danas prezentirati hrvatske autentične igračke koje su inspirirane kulturnom baštinom. Namijenjene su djeci predškole, predškolskog uzrasta, jer evo potaknuti njihovom znatiželjom kako i odakle je njihovo porijeklo, mi smo napravili ove igračke da im malo približimo i tu kulturnu baštinu, znajući da oni najbolje usvajaju znanje kroz igru i igračke. Ova igračka se zove Znatiželjna nit. Zapravo s njom prezentiramo i predstavljamo tkanje i pletenje. Namijenjena je tako da možemo plesti i tkati kružno i paralelno. Ja sam evo započela na ovoj sada strani tkanje u krug, tako da smo stavili kroz ove rupice niti vune i provlačimo onda ispod iznad, ne bi li dobili jedan podmetač koji je kružnog oblika. Tako da smo, kad ispletemo cijelu ovu stranu, možemo na drugoj strani tkati paralelno. To ću isto sad pokazati da znate kako se može raditi. I ovo je zapravo igračka koja je preteča ovome tkalačkom stanu, a znamo da je tkanje jedan od najstarijih zanata i ima dugi povijesni razvoj značenja u životu i razvoju čovjeka. Tehnika ručnog rada i tkanja zadržavala se sve do industrijske proizvodnje tkanina, što govori da su na nju utjecale razne povijesne okolnosti, tradicija, kultura, naroda i kojim su pripadali. Mi u Hrvatskoj, evo sad radimo paralelno, to je možda za djecu malo lakša varijanta, ali poanta je u tome da kada se ispletu sve ove površine, svi ti mali ispleteni komadi se mogu skinuti sa ove konstrukcije koju mi zovemo znatiželjna nit i mogu se povezati onda u jednu veću formu i onda se mogu napraviti neki mali tepihići ili tako nekakve ispletena srca, recimo, koje smo radili na jednoj od radionica. Znači, ova igračka zapravo ima svoju komponentu i potiče djecu, njihove osobnosti, njihovu interakciju sa ovom igračkom. Znači, tu se stječu vježbanje motorike, koncentracije, kreativnosti, razvijaju prostorno istraživanje, tako da namijenjena je baš onako razvoju kreativnosti. Mislim da će se svidjeti svakome ko dođe u priliku da se poigra sa ovom znatiželjnom niti. Dakle, možemo kružno i paralelno tkati i plesti. Ovo je igračka koja se zove Čičulin. Ona je inspirirana čuvanjem kruha. Kruh se nekada pekao u doma, u kućama, u krušnim pećima i čuvao se na visokim konstrukcijama da ih miševi ne pojedu. Miševi su se uvlačili u kuće, ljudi su živjeli u dosta nehigijenskim uvjetima, pa su im dolazili glodavci koji su onda njihov kruh i njihovu pšenicu, od čeg se kruh peče i pravi brašno su jeli. Mi smo ovdje napravili jednu igračku koja se zove Čičulin. Imamo ovdje stiliziranog mišića od kojega ćemo mi na ove štapiće složiti kruh. Kruh smo pekli jedan put u tjednu, za sve dane u tjednu i onda smo ga slagali na ove štapiće da bi ga pospremili i zaštitili od miša. Naši ovi kolutići su ukrašeni i kruh smo ukrašavali u blagdansko doba za Uskrs, za Božić, uvijek se pekao domaći kruh fini i svaki dan se pekao, nije se baš svaki dan ukrašavao, možda nije bilo vremena, ali za neke velike blagdane koje smo obilježavali kruh se uvijek ukrašavao. Zato smo mi na ove kolutiće koji su nama simboli kruha ugravirali male ornamente poput nekih
listića, cvjetića itd. Ti su kolutići jedni teži, jedni lakši i poanta je da se na ove štapiće stavljaju ovi naši kruščići, da se sačuvaju od ovog mišića. Kada se svi kruščići slože, važno je da se ne sruši ova konstrukcija. Ovo je igračkica za dva igrača koja moraju zapravo u igri promatrati svog partnera, kako se on, svog prijatelja, kako on i na koji način stavlja ove kolutiće, a da se ova konstrukcija ne sruši. Ako se sruši, onda će miš pojesti kruh i priča kreće iz početka, tako da ćete onda biti gladni ako ne složite sve krušiće, a ponte tome da budete, da morate uhvatiti ravnotežu i pratiti vašeg prijatelja gdje, na koji štapić on stavlja ove kolutiće, a da se kruščići sačuvaju od mišića. Evo ga, mi smo uspjeli sve složiti. Ako se ne slože svi, onda se sve sruši i miš pojede vaše kruščiće. Ovdje smo sada pripremili igračku koja se zove Zvutka. Ona je inspirirana narodnom nošnjom, plesom i folklorom. Ovo su haljinice koje Zvutka treba obući. Zapravo je poanta da se oslikavaju narodne nošnje. Ovdje imamo i male šablonice. Pretpostavljam da su djeca sva vidjela već kako izgledaju narodne nošnje u nekom kulturno-umjetničkom društvu, da su možda ili sudjelovala ili su bila na nekim priredbama gdje se plesao narodni ples. Ako neko nema neku inspiraciju kako oslikati, mogu im pomoći ove šablonice, kojih je 5 u paketiću, pa onda možemo na ovim haljinicama oslikati motive narodnih nošnji pomoću ovih šablonica koje ćemo staviti na haljinicu i sa bojom možemo onda oslikati jedan motiv sa nošnje koju onda možemo obući na Zvutku, koja je zapravo i zvrk i lutka i zove se Zvutka, pa možemo na nju onda ovu haljinicu staviti i ona će biti naša plesačica koja će se vrtiti. Dakle, možemo oslikavati ove haljinice sa bojama, vodenim, sa flomasterima, tako da možemo ovu Zvutku onda interpretacija narodnog plesa i folklora, znači nju uvrtimo. Kada ih je više u prostoru, one su zapravo kao naše vladarice koje su iz našeg nacionalnog ansambla Lado. Tako da se onda one lijepo mogu i vrtiti. Ova se igračka zove Pagus. Čipka je jedna od naših nacionalnih UNESCO-vih kulturnih nematerijalnih baština koja je tako lijepa i prozračna i bijela da smo mi odlučili napraviti ove geometrijske oblike koji su zapravo podložak paške čipke i slažući ove velike i male peterokute i krugove u jednu novu formu, 3D formu u prostoru, dobit ćemo jednu novu kreativnu konstrukciju paške čipke. I slažući te elemente jedan u drugi, također možemo slagati i ove trakice koje su zapravo simboli konca i koji su zapravo ukras čipke koja je
tako bijela i prozračna i lijepa. I možemo to lijepo ovdje ovako spojiti, sve jedno u drugom. I složiti jednu novu kreativnu konstrukciju u prostoru. Sa, evo, ovo, opa. Tu su isto malo istraživanja, ako vam ne ide jedna strana, pa onda probajte na drugu stranu, tako da, a u principu sve mora sjesti jedno u drugo da bi se dobila ova forma. Evo ga, tako da možemo slagati, ups, mi se sad malo sve ruši, ali djeca su spretna, ona istražuju, oni zapravo rade sjajne konstrukcije sa ovim geometrijskim oblicima koji evo su naša nova, malo drugačija, modernija paška čipka koju evo možemo ovako složiti. Dakle, onda ove kratke trakice stavljamo u ove male okvire i tu zapravo ukrašavamo kao čipku, s tim su zapravo simboli konca, a ove velike u ovu konstrukciju stavljamo i možemo evo na jedan način ovako lijepo složiti ovu priču. Možemo napraviti što god nam padne na pamet, kako se može složiti i kako se može ova paška čipka ponovo u prostoru iskreirati. Djeci je prepušteno na izbor. Evo. Ova je igračka jedina koja nije drvena, ona je od akrilnog stakla, tako da je evo, baš zbog te svoje bijeline i čipka je bijela i nježna, tako smo ovu napravili od ovog akrilnog stakla. I jako je lijepa, mogu se razni oblici čipke u prostoru složiti.